Pretilost je jedan od vodećih javnozdravstvenih problema. U posljednje je vrijeme sve više prisutan među djecom i mladima, kod kojih osim fizičkih izaziva i psihičke tegobe. Ona značajno utječe na psihosocijalno funkcioniranje djece. Znači, obično su takva djeca imaju slabije razvijene socijalne vještine. Tome pripomažu i predrasude da su djeca normalne težine kompetentnija i pametnija od druge djece, ističe Frančula. Tako da obično ta pretila djeca se povlače i imaju negativniju sliku o sebi, nesigurniji su. Takvoj djeci koristi stručna psihološka pomoć, ali najvažnija je potpora obitelji. Moraju imati i dobro okruženje unutar obitelji i članova obitelji. Znači, cijela obitelj u biti bi htjela i bi trebali zajedno sa njima jednako jesti, baviti se fizičkom aktivnošću. Upravo je fizička aktivnost neizmjerno važna, budući da pretilost uzrokuje neravnoteža između kalorija unesenih putem hrane i pića, te kalorija potrošenih putem tjelesne aktivnosti. Djeca bi se zapravo svakim danom trebala baviti, svakodnevno vježbanjem, odnosno kretanjem. Uz to, kretanje izuzetno je važna i pravilna prehrana, jer bez pravilne prehrane opet imamo onih problema sa pretilosti, sa debljanjem. Izuzetno je naglašava važno da se djeca i mladi tijekom odrastanja bave sportskim aktivnostima. Negdje odlaskom i u srednje škole djeca znaju odustati od sporta zato što im se nekad učini da je to izuzetno teško. Međutim, upravo ta djeca koja su odustala, njih moramo vratiti u neki dio rekreativnog sporta. Županijski savez školskih sportskih društava u tom je smislu pripremio kvalitetne programe poput univerzalne sportske škole, vježbaonice te projekta Vrtim zdravi film, u kojem zapravo učimo djecu s jedne strane o pravilnoj prehrani, a s druge strane o važnosti kretanja. Koliko je dječja pretilost postala učestala, govori i podatak da čak 10% prvašića kod upisa u osnovnu školu ima prekomjernu tjelesnu težinu, a time nažalost i tri puta veću opasnost od visokog tlaka.